Dobar večer i dobrodošli u podcast Skladišta znanja. S nama je danas Anđela Nikolić-Margan, ona je audio rehabilitatorica u Centru Suvag i došla nam je kako bismo razgovarali o glasu, govoru, pogotovo radijskom glasu i njenom jako zanimljivom poslu. Dobrodošla Anđela. Hvala, dobar večer. Spomenula si da voliš da ti se zove Lina, možemo li tako nastaviti? Da, Lina mi je nadimak od djetinjstva, pa može sa Lina. Eto, Lina, reci nam, molim te, što ti zapravo radiš u Centru Suvag? Pa ja sam u Suvagu, znači u Centru za umjetnu pužnicu i nove tehnologije, audio rehabilitator. To je ime, dakle, radnog mjesta. Ja sam inače po struci fonetičar, rehabilitator slušanja i govora. Uz to sam još završila i antropologiju i turkologiju. I zapravo se ondje bavim rehabilitacijom male djece, mladih i odraslih, slušanje i govor koji dakle nose umjetnu pužnicu i oni ju imaju implantiranu zbog toga što su gluhi. Tako da u biti su moji pacijenti isključivo osobe sa umjetnom pužnicom i neki predimplantacijski, odnosno osobe koje dakle tek trebaju dobiti umjetnu pužnicu. Tako da se onda bavimo sa poticanjem slušanja i govora. I da, to je više manje sve. Zvuči dosta, ne znam, možda jednostavno ovako na prvu, ali je posao izuzetno zanimljiv i svaki dan drugačiji. Zaista nema dana koji je isti. Posebno ne kada radite sa malom djecom. Tako da je stvarno super je posao i lijepo ga je raditi. Prije nego što skrenemo na te detalje posla, reci mi kako si se uopće odlučila za tu profesiju? Da. Pa u biti je stvar dosta osobna. Moj djed je imao moždani udar i onda je izgubio sposobnost govora na nekakvih 3 tjedna otprilike i onda sam silom prilika sam ja bila zapravo jedina s njim doma i nekako sam sama od sebe sa 17 godina počela s njim raditi nesvjesno kompletno i razne vježbe i poticat ga i tako i on je progovorio. I nakon toga mi je cijelo vrijeme u biti govorio, jo Bože, pa ti si meni vratila govor, pa ovo je super i tako, ti bi trebala to, sad ti je vrijeme za fakultet, tako nešto. I ja sam se u biti odlučila za to, za fonetiku. Htjela sam još nešto uz to i zato sam uzela dvopredmetno i nekakve jezike i to, pa eto, turski, onda antropologija i još svašta nešto. Ali odlučila sam se baš zbog toga što sam vidjela koliko je prekrasno vratiti nekom sposobnost komunikacije i koliko to znači ljudima. Reci mi, molim te, koliko dugo već radiš u Suvagu? Radim od veljače ove godine, tako da je to, 10 mjeseci, ili je? I to mi je prvi posao nakon diplome. Moram priznati da je to stvarno savršena institucija, kao odskočna daska i kao nekako prvo iskustvo. Polikliniku Suvag je inače osnovao fonetičar, dosta poznat akademik Petar Guberina, tako da mi je nekako čast biti u instituciji koju na kraju krajeva je i osmislio fonetičar, tako da mislim da je to nekako lijepo za okruživanje cjelokupnog studija i svega. Super, a reci mi, molim te, što se sve događa u Suvagu? Dakle, koji ljudi se tamo rade, sa kakvim se ljudima radi? Pa u Poliklinici Suvag se u ovom mom dijelu, dakle to je odjel medicinske dijagnostike i rehabilitacije slušanja i govora, nalaze i kolege logopedi koji se bave baš govornim poremećajima, recimo afazijama, mucanjem i sličnim patologijama. Zatim Centar za umjetnu pužnicu, dakle to je isključivo gluhoća i rehabilitacija slušanja i govora u tom vidu. Onda postoji neurologija, neuropedijatrija, fizioterapija, zatim fonijatrija, audiologija, dakle bave se sa glasom, sa sluhom, sa nekakvim neurološkim poteškoćama, sa djecom koja možda kasne u govorno-jezičnom razvoju i slično. I postoji dakle i osnovna škola Poliklinike Suvag i vrtić, tako da je to dosta veliko u stvari. Nije to samo dijagnostika slušanja i govora, nego je tu i cijeli obrazovni aspekt. A opiši mi kako izgleda jedan tvoj dan na poslu. S čime se sve susrećeš? Veselo. Svakako veselo i dinamično zapravo.
S obzirom da radim sa djecom koja su, dakle, od 2 godine pa sa zapravo odraslim ljudima do 68. godine, koliko mi ima najstariji pacijent, uvijek samo u nekakvom pokretu, zato što mala djeca strašno vole trčkarat i penjat se posvuda, i po stropu i po zidovima, tako da u stvari se uvijek trudim prilagoditi sve vježbe slušanja, znači i govora, kroz pokret, kroz to da se djecu nauči zapravo pokretu i makropokretu, pa je onda lakše to i fokusirati na mikropokret produkcije čisto govora i jezika. Tako da obično uvijek nekako kroz jako veliku igru i velike aktivnosti radim sa baš malom djecom, onda sa ovim odraslima i starijima nekako uvijek kroz nekakav razgovor, pa kroz razne vježbe slušanja, čitanje, zatim čitanje bez vizualnog podražaja i tako. Tako da je stvarno dinamično. Niti jedan dan nije isti, svaki put su neki novi ljudi, neke nove situacije, znači samo da sa djecom nije lagano. Tako da bude situacija u kojima nekada ja stanem i gledam ok, što sad, ali se učiš jednostavno, to je i čar posla na kraju krajeva, da svaki put naučiš nešto novo. Sad, mnogi ljudi kao i ja možda su imali neke, a ne bi rekla predrasuda, ali možda krive pretpostavke o tome kako funkcionira umjetna pužnica. Dakle, koliko sam shvatila, to nije jednostavno uređaj koji ti omogućava da čuješ, već si mi ti rekla da je to jedna drugačija vrsta slušanja. Možeš li nam to malo pobliže objasniti? Može, da, umjetna pužnica je zapravo, pa ja bi bila dovoljno slobodna da kažem da je to vrhunac nekakve tehnologije što se tiče slušanja. Postoje i slušni aparati, dakle, nekakvi klasični, koji u biti su samo amplifikatori zvuka i oni samo glasni, dakle, zvuk koji dolazi do vašeg uha bude glasniji. Međutim, umjetna pužnica ide baš, znači elektroda ide u vašu pužnicu u glavi, zato se implantira i morate ići na operaciju. I onda to funkcionira tako da vam ona daje čujnost, ali vam ne daje razumijevanje. I zato je ključno imati audio rehabilitatora i zato to i rade fonetičari, zbog toga što djeca koja dobe umjetnu pužnicu, pa i odrasli na kraju krajeva, se moraju nositi sa tim svim novim zvukovima i novim načinom slušanja, jer to nije isto. Nikad nećeš moći slušati jednako kao što si prije čuo, ako si prije čuo. Tako da se mora naučiti ljude kako i djecu kako slušati i kako raspoznat zvukove koje čuju, kako im pridati neko značenje, kako ih objasniti, kako ih onda interpretirati i kako zapravo razviti razumijevanje. I kroz to onda dolazi i razvoj govora, jezika, mišljenja, logičkog zaključivanja i svega ostaloga. A kako bi rekla da se osobe koje imaju ugrađenu umjetnu pužnicu mogu snalaziti u društvu? Mogu li postići nekakvu apsolutnu kvalitetu života? Pa ja bih rekla da je to jako individualizirano, tako da tu treba uvijek biti oprezan. Ja bih voljela reći da mogu i da je to, da svakako svi moji pacijenti će imati super kvalitetu života, ali nažalost to strašno ovisi i o djetetu samom, o osobi koja ima umjetnu pužnicu, o roditeljima te djece, o meni kao rehabilitatoru i okolnostima u kojima se oni nalaze, o nekakvim životnim okolnostima i svemu tome. Tako da je to strašno individualno i tu ne postoji nekakav univerzalni odgovor, što je meni žao jer bih htjela da svatko ima iste prilike, ali mogu reći da definitivno svjedočim slučajevima u kojima i djeca i mladi i odrasli imaju izuzetno kvalitetne živote. Evo mogu dati za primjer recimo jednu svoju pacijenticu koja svira saksofon. Ona ne samo da svira saksofon, nego ona kada je kod mene govori standardnim hrvatskim, i mi imamo rehabilitaciju na standardnom hrvatskom, a onda kada dođe svojoj mami u auto, onda počne pričati kajkavskim i to jakim kajkavskim dijalektom. Dakle, ona je do te mjere razvila svoje slušanje da ona može se prebacivati, mislim, iz jednog praktički dijalekta u drugi idiom zapravo. Tako da su to stvarno neke finalni koraci u rehabilitaciji koje svatko od nas voli vidjeti. I recimo postoje isto djeca koja vidiš kako počinju razvijati humor, razumijevanje ironije, razumijevanje sarkazma i tako nečega, što je u stvari
ljudi ne misle o tome, ali to je strašno teško. To je sve na bazi slušanja, jer to je jedino se prepoznaje zbog tona glasa, zbog ritma, tempa na koji to kažeš, tako da načina na koji to izgovoriš. Tako da kada dođe do tih nekih, ne granica, nego do tih nekih faza, onda stvarno shvatiš, ovo je super. Tako da, mislim da puno djece koja se na vrijeme implantiraju, nemaju možda nekakve druge poteškoće. Zaista mislim da je danas dovoljno jaka rehabilitacija, posebno u Poliklinici Suvag, da im omogući stvarno sve. Da jednostavno nemaju nikakvih prevelikih poteškoća. Uvijek će nešto biti zbog toga što to jest specifična poteškoća i cijeli život će biti primorani vraćati se u polikliniku, ići na namještanje i prilagodbu govornog procesora i tako, i bit će vezani jednostavno za to mjesto, ali mislim da ne bi to trebalo toliko utjecati na kvalitetu života. Dakle, zapravo to je konstantan rad na tome kroz godine. Da, u biti to ne prestaje. Postoji jednostavno jedan trenutak u kojem obično se ljudi odluče, ok, sad ću ja prestati dolaziti kada nema više potrebe, ali zapravo ste vi vezani da dolazite cijelo vrijeme jer se mora prilagođavati, dakle, taj govorni procesor koji vam je na glavi. Tako da i tu treba onda malo naštimat, recimo to tako, frekvencijski rasponi i tako da vezani ste da, mislim, cijeli život morate to raditi, ali mislim da to nije nešto što, mislim, imate sposobnost slušanja, zaista mislim da jedan dolazak godišnje ne bi trebao biti problem. A ne imaju li takve osobe podršku institucija, škola, s kakvim se recimo teškoćama susreću u svakodnevnom životu, a na koje mi možda ni ne mislimo jer za njih ne znamo? Da, pa nažalost ima slučajeva gdje se recimo osnovne i srednje škole, za fakultete iskreno ne znam, ali mislim da su čak fakulteti možda malo slobodniji zbog toga što na fakultetu je i malo drugačije jer si ti sam slobodniji, nisi prepušten baš sustavu, već samome sebi, što može biti plus i minus. Ali osnovne škole i srednje škole obično budu u problemu kada dobe učenika koji ima umjetnu pužnicu zato što ne znaju kako pristupiti. I ne znaju možda način na koji se treba ophoditi sa takvim djetetom, sa takvom osobom, način na koji treba komunicirati, da to trebaju biti jasne rečenice, kratke upute koje su vrlo, vrlo jednosmislene, bez previše opcija da se to nekako krivo shvati, da dijete treba sjediti u prvoj klupi, da mora gledati licem u lice u profesora, učitelja i tako, što možeš misliti da je onda kompliciranije sada kada je korona i kada se trebaju nositi maske, tako da je to sada totalno jedan novi zapravo aspekt toga svega na što mi nikad nismo računali iskreno kao rehabilitatori, pa se i tu pokušavamo nekako snaći. A i profesori isto, njima je to isto izazov, tako da tu se ne može baš kriviti sustav, koliko se samo treba gledati da se ide na edukacije. Na edukaciju, na obrazovanje, da se što više nauči o takvom djetetu, da se pristupi školi, da se pokuša ostvariti kontakt sa razrednikom, sa ravnateljem, sa stručnim timom i tako i osigurati u biti najbolju moguću podršku tome djetetu, tom učeniku, koliko možemo. To je dosta, onda ovisi od škole do škole, ali svakako postoje škole koje zaista se jako trude oko svojih učenika, a postoje škole koje samo možda treba malo potaknuti i onda to bude ok. A recimo, koliko bi rekla da ima ljudi kojima se godišnje ugradi umjetna pužnica? Koliko ti imaš pacijenata i koji to nekako postotak, ajmo reći? Pa ja u ovom trenutku imam otprilike 28 pacijenata, ali dobro, oni nisu svi od ove godine naravno implantirani, to su različite dobne skupine, međutim, ja bih rekla da je između nekakvih 30 i 50 recimo operacija bude godišnje, čak mislim da ne znam točan broj iskreno, pa se ispričavam, ali bude negdje recimo 38, tako nešto, što je zapravo jako malo. To je na razini cijele Hrvatske, dakle to su pacijenti iz svih dijelova Hrvatske. I onda najčešće svi oni idu na rehabilitaciju, dakle na postimplantacijsku rehabilitaciju u Polikliniku Suvag. Tako da to nije velik broj, ali opet dovoljno velik da zahtijeva, mislim, dosta posla i dosta fokusiran rad. Tako da s te strane mislim da je ovaj posao specifičan baš zbog toga što je vrlo, vrlo
precizan, jako je fokusiran. Dakle, to su jako specifični slučajevi u kojima treba raditi određene postupke koji se ne rade jednostavno u drugim patologijama, recimo to tako. Tako da, bude ih otprilike recimo između 30 i 50, ovisi kako su i financijska sredstva, ali problem, na primjer, s kojim se susrećemo ove godine je da su sve implantacije odgođene zbog koronavirusa, tako da sad postoji taj problem da djeca čekaju, a postoji određeno optimalno razdoblje u kojem je najbolje implantirati se i sada moramo vidjeti kako će to izgledati, tako da to su situacije na koje nažalost ne možemo utjecati. A spomenula si da oni svi dolaze kasnije na rehabilitaciju u Suvag. Postoje li takvi centri u drugim mjestima u Hrvatskoj ili Suvag ipak jedini ili možda najbolji, najpoznatiji? Pa Suvag je definitivno najpoznatiji. Suvag je, što se toga tiče, jedini koji ima centar za umjetnu pužnicu. Tako da, gledajući po tome, da, mi smo jedini takav centar u Republici Hrvatskoj. Međutim, postoje i druge opcije, a to je da se naravno ide i možda privatno u mjestu stanovanja, što je dosta rijetko zbog toga što ovim poslom se specifično bave fonetičari i nitko baš više osim fonetičara, a privatnih fonetičara je jako malo u drugim mjestima koja nisu Zagreb, tako da malo je to nezgodno. Znam osobno da je u KBC-u Rijeka jedna kolegica koja se isto tako bavi rehabilitacijom, međutim to nije toliko jako koliko je to u Poliklinici Suvag, baš zbog toga što mi imamo taj centar, on je posebno i opremljen, imamo sve potrebne materijale, aparate i tako. Tako da u jednu ruku je to dobro, jer postoji takav centar u Republici Hrvatskoj, a u jednu ruku je to loše jer je jako centraliziran i vi zapravo ovisite onda o Zagrebu i to nisu samo ljudi iz Zagreba, to su ljudi zaista od svukud u Hrvatskoj, iz Istre, Dubrovnika, Dalmacije, Slavonije, sa otoka čak, tako da na tome bi se možda trebalo poraditi, da ne bude toliko u Zagrebu. A sad kad si spomenula da se baš time bavi samo fonetičari, što me zanima, čime se još mogu baviti fonetičari, koji su te neke uske specijalizacije? Fonetičari se u biti bave sa strahovito puno toga. Fonetičari se mogu baviti konkretno znanstvenim radom, čisto da kažem ovo koji smjerovi postoje na fakultetu. Znači znanstveni rad, istraživanje govora, dakle slušanja, akustika, slušna analiza, akustičke analize glasa i slične stvari. Mogu se baviti dakle rehabilitacijom slušanja i govora u bilo kojem obliku, znači ili patološki govori i glasovi i slušanje ili ne. Dakle to čak može biti recimo rad na HRT-u, rad na televiziji, rad u kazalištu, pa čak i na radiju, kako smo se mi upoznale. Tako da se fonetičar zaista petlja u puno toga i može pomoći zapravo u puno segmenata različitim profilima ljudi. Sad da se bacimo na ovu temu, pogotovo radijskog spikerstva, da im prvo reci ili imaš tu bolest koja se ljudima obično događa da čuješ stalno što ljudi krivo govore. Joj, da ti pravo kažem ne. Zbog toga što kako sam ja sad stresa, ja sam cijeli život uvjerena i cijeli moj fakultet da ja apsolutno krivo govorim, zbog toga što jednostavno imam krivi naglasak, imam taj primorski naglasak, dakle ja krivo govorim, to bi trebala reći, ali ja si ne mogu pomoći, tako da pokušavam ne biti jako profesionalno striktna kada slušam druge ljude, ali mi se dogodi tu i tamo jednostavno da neke stvari primijetim, jer eto, to mi je mana. A je li čuješ recimo na televiziji ili na radiju neke pogreške koje rade baš ti profesionalni spikeri, jer spomenula si mi ranije da zato uopće nema ni škole. Da. Pa kao koje bi najčešće pogreške možda izvukla? U tom segmentu svakako primijetim, posebno na radiju, iskreno, zbog toga što je radio vrlo specifičan medij koji ovisi nego isključivo o glasu i o govorenoj riječi. I kada imate osobu koja je spiker, a nema ugodnu boju glasa, nema prirodan ritam, tempo, intonacije svog govora, onda to mene jednostavno bode u uši i to bude, to može biti dosta neugodno, ali to možda prosječnu osobu neće niti zasmetat, jer možda se ne fokusiraju toliko na to, ali mislim da je definitivno jako bitno, baš iz razloga što ne postoji formalno obrazovanje za spikera, da možda se
malo pokuša objasniti, čisto ovako sa tog nekog fonetičarskog aspekta, na čemu treba raditi. A to su obično kao neke osnove, boja glasa i ritam, tempo, održavanje pravilne intonacije, kvalitete glasa jednostavno dok se spikira. Ali sad me utješi, to se sve može ispraviti. Apsolutno da. Apsolutno može. Bez brige. To su sve stvari koje se mogu vježbati. Postoje različite tehnike disanja s kojima se može popraviti, dakle, kvaliteta jednostavno vaše vokalne proizvodnje, koliko dugo možete držati jednu rečenicu. Postoje različite tehnike za smanjivanje treme ispred mikrofona, različite tehnike za pravilnu dikciju, znači artikulaciju glasova, samoglasnika vokala i svega toga, tako da postoje stvarno fonetske vježbe za glas i izgovor koje, mislim, tomu i služe, da se ljudima pomogne. Sad kad si bila nama na radiju, ti si bila, rekla si, naš radijski fonetičar. Aha. I sad što radi radijski fonetičar? I bili na mom primjeru, evo, mogla objasniti neke od tih vježbi koje možemo raditi da poboljšamo dikciju i glas i govor. Pa radijski fonetičar bi trebao u stvari raditi sa spikerima na kvaliteti njihovog glasa i na kvaliteti njihovog izgovora, dakle dikcije. Tu bi bilo dosta važno da onda spiker a priori ima zapravo nekakvu ugodnu boju glasa. Uvijek se gleda da to bude onako baršunasto, malo dublje od prosječnog glasa i tako. I radi se zapravo na, dakle, pravilan izgovor svih glasova hrvatskog jezika, pravilan ritam, tempo, intonacija. Obično se kaže da spikeri zapravo trebaju prenositi vijesti dosta neutralno, baš zbog toga da im ne pridaju dodatne nekakve konotacije. Tako da, što zavisi i o radiju i o jednostavno programu tog radija, postoje neki radiji koji su vrlo ozbiljni, neki koji su onako jako živahni i veseli i tako. I onda se uvijek zapravo fonetičar prilagođava tome. A vježbe, recimo, koje se rade, postoje svakakve, ali možemo probati sa... možemo probati sa foniranjem, znači foniranje glasa, recimo A, znači vokal A, i možemo probati sa vježbama za dikciju i za nosnost, ako želiš. Nosnost, tako je. Dakle, uvijek je nekakva ideja da se smanji nosnost zbog toga, ili unjkavost, zbog toga što to nekako možda nije poželjno na radiju. Tako da, evo, mogu ti sad onda pokazati. Ja sam iz Dubrovnika, meni ne valja ni A, ni nosnost. To nema nikakvog problema. Uvijek možeš reći da imaš jedan onako specifični, da je to tvoja posebnost. I onda se prodavati kao to. Tako da to samo upakiraj onako marketinški pametno i to je to. Ali... Da, evo, pa ako želiš možemo probati sa foniranjem za početak. Može. Znači, ono što moramo napraviti je u biti pravilno sjesti, tako da ja ću sada pokušati ovako nekako pravilno sjesti. Ispraviti se, uspraviti se, duboki udah na usta i onda fonirati A, dobro, sad možeš izdahnuti. Znači, foniraš A koliko dugo ide na tvom izdahu. Znači, poanta je da udahneš sa trbuhom, znači dijafragmom, ne, dakle, trbušno disanje, ne sa ramenima. Dakle, kada udišeš, trbuh ti mora ići van, kada izdišeš, trbuh ti se povlači unutra prema kičmi. Znači, zamišlja kao da ti ga neko povlači prema stupu kralježnice i izdišeš doslovno govoreći A. Dakle, čisto kratak primjer da čuješ. A, otprilike tako. Dobro? Ok, sad možemo to napraviti skupa. U trenutku kada osjetiš da ti bude loše, samo prestani. Dakle, moram skroz do kraja govoriti A. Pa da, ali u jednom trenutku će ti vjerojatno početi malo drhtat glas, možda pucketati ili tako nešto i tu slobodno možeš samo prestati. Ok, idemo. Duboki udah. Vidi koliko ti možeš. Ja mogu još dosta. Što je, mislim, bilo bi dosta nezgodno da ne mogu, a fonetičar sam. Ali, da, ok, super, bravo. Ovo foniranje ti je super za, znači, pravilnu impostaciju glasa. Impostacija glasa znači da možeš držati određenu kvalitetu glasa i intonaciju neko vrijeme. A to bi bilo idealno na izdahu
dugo vremena moć. Posebno ako si speaker i ako moraš govoriti i čitati vijesti ili imati nekakve, recimo, kolege u studiju ili tako nešto. I time se u biti jača to dijafragmatsko disanje, jača se, znači, stup zraka koji jednostavno možeš u sebe unijeti i onda iznijeti i ostvarivati govor na tom izdahnutom zraku. Tako da to foniranje je jako, jako dobra vježba zapravo. Postoji opcija da si staviš ruke iza ušiju i staneš se u kut sobe i onda slušaš samoga sebe, a to je jako dobra povratna sprega. I onda čuješ zapravo koliko ti ide dobro ili loše. Baš sam htjela se ugustati statu. Da, to je malo nezgodno ovako u studiju, ali se to može doma recimo raditi. Idealno bi bilo da foniranje, dakle vrijeme koje foniraš vokal A bude otprilike 25 do 30 sekundi. Tako da to obično bude poteškoća recimo ljudima koji... Da, to je dugo. Dakle, da si štopam. Da, trebalo bi se dakle štopat i to je obično problem ljudima koji možda, ne znam, ili puše ili previše piju alkohol ili tako nešto. Zbog toga što to, vjerovali ili ne, isušuje glasnice. Posebno alkohol i pušenje, koje usput budi rečeno ispaljuje glasnice. Pa to nije dobro radit nikad. Ili recimo jest ljutu hranu ili tako nešto. Čak postoji teorije da mlijeko i mliječni proizvodi mogu napraviti jedan određeni film na glasnicama koji, doduše to nije još dokazano jer ovisi od osobe do osobe, ali imate ljude kojima jednostavno nikako ne odgovara jest sladoled ili pit mlijeko, kavu s mlijekom ili tako nešto. Kad sam bila na radiju, svaki put kad bi popila kavu prije, bilo bi mi puno teže govoriti. To možeš onda možda povezati s tim. Ako si pila kavu bez mlijeka na radiju, to isto možeš povezati sa kavom, zbog toga što i kava isušuje sluznicu grla i glasnicu i onda je u biti teže postići to nekakvo dobro i optimalno trenje između glasnica, nego se jako često prenapreže speaker ili bilo kakav govornik po tom pitanju i onda često radi recimo tako je. Konstantno takve neke pauze koje zapravo ga tjeraju da izbaci to nešto iz grla, a nema nužno ništa u grlu, samo su presuhe glasnice. Dakle, samo voda i zdrav život. Da, kad bi to barem bilo tako jednostavno. Ali da, u biti samo voda, možda nekakav čaj recimo, bez šećera i tako nešto. Ali da ne bude ono predosadno, mislim voda. Ko će samo vodu cijelo vrijeme. Ali da, to je otprilike to. A što se tiče nekakvih drugih vježbi, možemo recimo probati ži. Dakle, to je vježba za prednju točku vibrotaktiliteta službeno, a u stvari je to zapravo vježba za bolju dikciju, za pravilnu dikciju. Dakle, tebi je uvijek u interesu kada govoriš da ti bude artikulacija naprijed. Dakle, da ne govoriš na, kako bi rekla, na iza nekako. To je otprilike kao glas vrućeg krumpira, gdje to zvuči otprilike I tako nekako. Kod imaš vrući krumpir. Kod da imaš vrući krumpir u ustima i to je, mislim, vjerovali ili ne, to zaista ljudi rade. I nikako ne paze na to i imaju jako slabu dikciju ili recimo govore ovako i to nikako ne oblikuju usnice i to zvuči stasno. Tako da ako vježbamo tu prednju točku vibrotaktiliteta, onda ideja je da bude bolja dikcija, to se naravno mora vježbati redovito i jako često, vrlo dugo, mislim dugi vremenski period, ali vježba ide ovako. Ži, 1, 2, 3. Ako imam problema s izgovaranjem ž, što imam... Dobro, onda možda prvo. mogu probati. Ok. Opet ću se sjesti lijepo. Ži, 1, 2, 3. Ok, ajmo probati onda ovako. Ajmo probati prvo ži. Ži. Ok, dobro. Malo ćemo raditi na tom ž. Ajmo ovako. Idemo probati sa kratkim. Znači, ži. Kada govoriš taj ži, pokušaj si osvijestiti usne. Znači, da taj ži ne bude ži,
ovdje negdje usred usta, nego da bude naprijed. Znači, bacaj ga na usne. Ži, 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 ži. Super. Kako bi pokušala možda smanjiti malo tu umekšanost koju čujem, pokušaj malo samo stisnuti trbuh kada to radiš. Dakle, pokušaj se malo napet. Znači, kada kažeš ži, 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 ži. Ok, sada možeš staviti recimo malo dužu pauzu. Znači, ži. I malo si samo stisni trbuh. Ži. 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 Odlično. Super. Sada možeš uhvatiti stol i stisnuti stol i govoriti ži. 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 Aha, dobro. Ti bi bila super govornik francuskog. Super. Sve što ne. Jako dobro bi ti to išlo. Odlično. A sada možemo probati sa ji. To je već lakše. Ok, ajmo ovako. Ji. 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 Kratki. Ji. Ji. Aha. Nije lagano. Ne, nije lagano. Možda zvuči lagano kad ti to radiš, ali zvuči stvarno jako lagano i to uvijek ljudi onako, kakve su ti to vježbe, vidjet ćeš kakve su vježbe. Ji. Bravo, super. Ok. Moraš mi reći bravo. Ne, dobro ti ide, mislim, sve je u redu. Ali vježbat ćemo. Sad idemo probati vježbu za nosnost, koja je u stvari jako slična ovoj vježbi za dikciju. Ideja je da si u jednom dijelu vježbe malo pritvoriš nos, dakle ne ga kompletno začepit, nego samo onako malo stisneš taman, dovoljno da bude malo još prostora za udisaj i kažeš ži, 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 1, 2, 3. Onda otpustiš. Ži, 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 4, 5, 6. Ono što bi trebalo biti je da ti ne zvuči predrugačije tvoj glas i govor kada si pričepiš nos i kada ga pustiš. Jer je to problem ljudima. Tako da idemo probati. Prvo začepim nos. Ži, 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 1, 2, 3. Već čujemo, nije dobro. Sada ovoga otpustiš. Ži, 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 4, 5, 6. Ok, ajde sada čisto da imamo usporedbu. Probaj ovako. Ži, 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 1, 2, 3. Sad otpustiš. Ži, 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 1, 2, 3. Ži, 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 1, 2, 3. Sada pustiš. Ži, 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 1, 2, 3. Ok, čuješ razliku? Pogotovo na 1, 2. Posebno zbog toga što je n, mislim, glas n je nazal, tako da naravno da će biti malo drugačije, čisto zbog tvorbe, ali je ideja da se to smanji. Tako da kroz te vježbe recimo se može raditi i na toj u biti nazalnosti, odnosno na nosnosti. Tako da to su recimo neke vježbe koje, pa ja bih rekla su osnovne zapravo za spikere. Ima ih još puno, brzalice recimo, da se razgiba artikulator ne znam, postoji jedna, meni jako draga, rak šak šak šave, rak šak šave, rak šak šako mimini. Ne znam bi li uopće pokušala ovo. Hoćeš drugu? Sipa, sipa, sip, siva, lipa, sip, siva, lip, si, sipi, lipi, minka. Mogu li ja to negdje zapisati? Da pročitam. Možemo, joj, kako ide ona jedna? Kako ide ona jedna, samo malo, ture bure gura, bolje ture bure gura, nešto bula bure valja, tako nekako, bure ture gura, bula bure valja, ture bure gura, bula bure valja, bolje ture bure gura, nešto bula bure valja. Da. Cvrči, cvrči, cvrčak. Može, ok, ajmo. Cvrči, cvrči, cvrčak, na čvorice ne smrče. Bravo. To je to. Da, te brzalice su super stvar zapravo baš za spikere i za glumce, iskreno. Bilo koga zapravo ko se bavi nekakvim, mislim, bilo tko ko je vokalni profesionalac. To mogu biti glumci, spikeri, radijski, televizijski voditelji, učitelji, svećenici, vjerovali ili ne. Profesori, nastavnici, bilo tko ko zapravo koristi glas jako, jako dugo vremena. Ljudi u call centru, recimo i tako. I to su super vježbe baš za razgibavanje artikulatora, znači za razgibavanje usana, jezika, za bolju i veću pokretljivost tih organa.
oni svi sudjeluju u, mislim, tvorbi govora i proizvodnji govora i jako je bitno da su oni mobilni, da se oni mogu kretati. Jer ako vi govorite cijelo vrijeme ovako, bez da se išta tu kreće, mislim, razumijet će vas, ali će biti problem. Tako da, dosta je važno da imate dobru dikciju, da to sve nekako ide prirodnije i da bude razgibano. Pa super mi to fascinantno. Svi se razgibamo prije nego što radimo neki sport, a zapravo pričat 5 sati u komadu, ako si profesor ili svećenik, isto je dosta naporno, tako da se treba razgibati. Je, to je istina. I ljudi zaista podcjenjuju koliko je naporno zapravo razgovarati i govoriti 5 sati u komadu. Ja znam da je meni kada sam počela raditi bio ogroman šok, to što sam u stvari 7,5 sati radila sa pacijentima i da sam morala koristiti glas na takve neobične načine gdje ja moram normalno razgovarati sa recimo osobom koja ima 68 godina, a onda se prebacim za 45 minuta na dijete od 3 godine gdje moram u biti se derat, urlat, vrištat i pokušavati ga strašno zabaviti, glumeći, ne znam, babarogu, lava ili vuka. I to uopće nije bilo jednostavno zbog toga što se prenaprežeš, pa čak i ja kao netko koji je, mislim, profesionalac i ko bi trebao znati što radi. I meni se dogodi da jednostavno se izgubim i da zaista nakon cijelog radnog dana osjetim da, ja više ne mogu govoriti, ne mogu proizvesti glas uopće. Jer je naporno, strahovito. I ljudi si ne paze glasnice, ne paze kako govore, ne znaju disati zapravo. I to je meni velika šteta. Zbog toga što i u medijskom prostoru mislim da nedostaje jedna određena kultura govora i kultura o tome da se brineš o vlastitome glasu i da točno to. Dakle, da se razgibaš prije nego što stvarno ideš u nekakav posao sa glasom. A to je isto tako i na svim poslovima, ne samo u medijima. Mislim, to se možemo povezati sa svime. Tako da. A imaš li možda neke trikove ovako za kraj koje bi mogla podijeliti kako da čuvamo svoj glas što bolje i pazimo na njega? Imam ih previše. Neke zaista se trudim i ja kod sebe uvoditi u vlastiti život, a jednostavno nekad zaboravim. Svi smo ljudi od ovoga krvi i mesa, ali definitivno izbjegavati ljutu hranu, izbjegavati alkohol i pušenje. Nažalost je to gotovo nemoguće sa našim stilom života danas. I nekakvu možda prezačinjenu hranu sa puno soli i tako to, zato što to stvarno isušuje sluznicu grla. Sve poruke, sve užitke, sve. Da, znaš kako to ide. to je uvijek tako. Ali definitivno pit strašno puno vode, baš jako puno vode. Bilo bi idealno da cijelo vrijeme možete hidrirati glasnice, da se održava ta jedna određena vlažnost glasnica i grla i sluznice grla, zbog toga što ako je to recimo to tako zdravo seljački podmazano, onda će i glas, mislim, lakše će kliziti jednostavno i to je čista obična logika koja je jako onako straightforward, ja bih rekla. Jedan još savjet bi definitivno bio izbjegavati jesti jako kasno na večer, zbog toga što vam se diže želučana kiselina kada idete spavat i onda može doći do ovog ezofagealnog refluksa koji vam onda nagriza glasnice. Ni manje ni više i to je onoliko strašno koliko zvuči i toliko čest zapravo problem jer ljudi u ovom nekakvom užurbanom stilu života ni ne stižu jest prije, 9-10 sati, onda idu spavat brzo i to je to. Mislim, ti legneš i tebi se sve što si jeo zapravo diže, mislim, gore prema glasnicama dok spavaš i to dugoročno može zaista oštetiti glasnice i može ih nagrist u doslovnom smislu riječi. Isto tako prenaprezanje, znači ako govoriš bez da imaš taj nekakav dobar potisak zraka iz trbuha, isto tako može dovesti do vokalnih nodula, dakle do polipa, do nekakvih patoloških promjena na glasnicama, tako da, trebalo bi se dosta ovoga paziti, trebalo bi se, razgibati glas, vježbati ga, možda podignuti svijest o tome koliko je to bitno i koliko je to zapravo jednostavno. To ne iziskuje previše truda, to u tušu možeš raditi vježbe dok se tuširaš, i nije to nekakav veliki problem, ali u stvari ljudi podcjenjuju koliko to zapravo neugodno može biti kada ostaneš bez glasa, kada ne možeš govoriti, izgubiš kompletno sposobnost komunikacije. I da, to je to. Čekaj samo sekunda, mislim da sam se htjela sjetiti još jednog savjeta. Ja obično imam tu naviku da prije nekakvog ili nastupa ili
prije nego što odem na posao, 5 minuta prije nego što izađem van iz stana, napravim brzinske nekakve vježbice. Znači, na brzinu napravim taj ži, ji koji smo napravile zajedno, ovu vježbu za nosnost isto, par puta isfoniram a, par puta onako čisto napravim, ne znam, mumljanje, šuškanje, recimo ili recimo, ne znam, ha, gdje moram stisnuti trbuh i tako to, i onda u biti osvještavaš dijafragmu i tako, i to traje možda 5 minuta, a dosta onako zgodno, mislim. I ako kasniš na posao i u tramvaju to radiš, onda... Pa trudim se biti jako tiho. Ali ne, srećom imam svoju sobu na poslu, pa onda to mogu raditi u ovoj svojoj privatnosti. Ali da, postoji jedna jako smiješna anegdota kad smo kolege sa faksa i ja išli snimati jednu audio knjigu i onda smo u tramvaju svi vježbali fonetske vježbe i to je zaista bilo jedan onako specifičan trenutak u mom životu gdje sam shvatila da sam ja stvarno fonetičar, mislim u svojoj srži, tako je, gdje me uopće nije bilo sram to raditi u tramvaju sa 5 drugih fonetičara i to je bilo super. to je bilo super. A imaš li nam za preporučiti neke, recimo, online izvore gdje možemo naći razne vježbe s kojima možemo doma vježbati i to raditi? Pa ja mislim da na internetu čak i postoje video sa fonetskim vježbama za glas i izgovor, što sam, ja mislim, prije nekakvih 2 tjedna vidjela i to je super. Znam da postoje i napisane vježbe, tako da to sigurno, dakle doslovno samo upišite fonetske vježbe za glas i izgovor i naći ćete vaše sve potrebne izvore. Definitivno postoje različiti kanali na YouTube-u, doduše na engleskom, ne postoji ništa na hrvatskom, nažalost. Tako da možete, ne znam, upisati voice exercise ili tako nešto i onda ćete stvarno naići na dosta korisnih savjeta. Tako da mislim da postoji nekakve, mislim, online izvori kojih nije puno, istina, ali su jako precizni. Dakle, tih par stvari koje sam ja osobno vidjela, stvarno je napisano sve što je potrebno. A i postoji još jedna stvar koju bi možda mogla ubaciti, a to je da kolegica Lucija Paula Strujić i ja imamo blog o fonetici koji se zove Tko želi čuti više. I na tom blogu zapravo postoji nevjerojatno velika količina informacija na koju stvarno, mislim, možete čitati besplatno i trudimo se biti dosta precizne, jako to jednostavno objasniti bez previše filozofiranja da stvarno svatko može shvatiti. Imamo i Instagram. Možete nas zapratiti na uglavnom poanta je u blogu i u tome da postoje napismeno te vježbe tamo, tako da da, pogledajte i to. Odlično, Lina, hvala ti. Puno si me danas naučila. Većinu ovoga nisam znala, a bavila sam se radim duše amaterski. Sad znam sve što krivo radim. Hvala ti. Ne, nije mi to bila namjera. Definitivno, uvijek me možeš pitati za pomoć. To je najmanji problem. Ja bih samo htjela još jednom istaknuti da, mislim, hvala na pozivu za početak i što ste nekako prepoznali moj rad i to mi stvarno puno znači. A i htjela bih istaknuti da mi je drago da postoje ljudi, mladi ljudi koji se bave, mislim, obrazovanjem drugih ljudi i edukacijom o tome koliko je važna medijska kultura, koliko je bitan radio, koliko su sve te stvari, mislim, povezane, pa tako i glas unutar radija, govor i lijepi dobar glas. A ne kaže se bez veze dobar glas daleko se čuje, pa bi ja s tim onda završila. Hvala ti, Lina, ljudi. Molim. Čuvajte i pazite svoje glasnice. Tako je. Oprezno.